Izgradnju vrtića u dvorištu župe Presvetog srca Isusovog u Tavankutu inicirali su članovi Hrvatske zajednice u tom mestu, sa jedne strane da se obezbedi dodatni kapacitet pored već postojećeg vrtića, a sa druge da se obezbedi adekvatno predškolsko obrazovanje na hrvatskom jeziku. Novi vrtić, međutim, kako istaknuto, neće biti namenjen samo za decu iz hrvatskih porodica. Hvala vama koji ste rodili ovu djecu. Hvala vama koji ste omogućili da oni dobiju novi dom. Vama koji ćete ovaj vrtić izgraditi, vama koji ne odustajete od Tavankuta, vama koji ćete djecu odgojiti i hvala Bogu što nam je dao priliku da posadimo drvo u čijem hladu će se i sinovi naših unuka igrati. U neposrednoj blizini budućeg objekta danas je dakle zasađeno jedno drvo koje praktično simboliše kapitalni projekat Vlade Republike Hrvatske pod nazivom Rasti gde si posijan, u okviru kojeg se finansira izgradnja vrtića Anđeli Čuvari u Tavankutu. Ogromna sredstva ćemo uložiti, već sad smo uložili preko pola milijarde eura u izgradnju dječjih vrtića. Želimo da svako mjesto, svaka općina u Hrvatskoj ima dječji vrtić i da sve škole rade u jednoj smjeni. I sad da vas ja ne mučim što smo sve zamislili, ali mislim da vi ovdje preko granice itekako zaslužite da se dio te koncepcije i filozofije Republike Hrvatske prelije i prema vama. Tu smo i dalje. Svoji na svome, dobro posloženi, sa jasnim slikama budućnosti, sa zajedništvom koje je snažno kako bi dalje napredovali u izgradnji vlastitog institucionalnog okvira koji će omogućiti budućnost Hrvatima na ovim prostorima. U junu ove godine su, da podsjetim, u Subotici premijerka Srbije Ana Brnabić i premijer Hrvatske Andrej Plenković svečano otvorili Hrvatski dom Maticu. Izgradnju tog objekta također finansirala Vlada Republike Hrvatske.